i želim puno uspjeha svom timu i vjerujem da ćemo pobijediti. Meni je žao da danas koalicijski partneri, naši, ja sam to rekao, strateški koalicijski partner, HSP dr. Ante Starčević, nije danas s nama. U ponedjeljak smo potpisali koalicijski sporazum, moram reći službeno nas niko nije izvijestio da oni više ne žele biti članovi koalicije. Ja vjerujem da će ipak prepoznati ovaj tim, ove ljude, i da će se oni, bez obzira što imaju možda sada i drugačija promišljanja, priključiti pobjedničkom timu koji zasigurno ima ispravna razmišljanja. Nismo podlegli nikakvim pritiscima, niti ćemo podleći bilo kada, bilo kakvom pritisku i ucjenama. Iz tih razloga, evo, nismo mogli popustiti da nas neko ucjenjuje. Vjerujem da će i ostali koalicijski partneri znati prepoznati, ako ne u prvom krugu, ali u drugom krugu, ipak podržati program pobjedničkog tima. Može još jedno pitanje. Dakle, navodno je u nedjelju, u najgledanijoj emisiji HTV-a, Nedjeljom u zla gostuje vaš protukandidat, dakle, kandidat SDP-a, Davor Kovidović. Kako komentirate to da, dakle, ova HTV, dakle, javna, nacionalna televizija, koju mi plaćamo, dovodi u svoju emisiju najgledaniju vaših protukandidata? Vjerujem da vodstvo Hrvatske radiotelevizije zna ispravno prosuditi i postupiti. Gost emisije Nedjeljom u dva najavljen je kao protukandidat Davorko Vidović. Ja vjerujem da ćemo i mi imati prilike, dakle, i bilo bi potpuno normalno da Hrvatska radiotelevizija na isti način vrednuje sve kandidate, pa očekujem da će ponuditi gostovanje i meni kao kandidatu za župana Sisačko-moslavačke županije. Zahvaljujem. Evo, ako može pitanje, pretpostavljate možda koliko će koštati ovi izbori, a zapravo došlo je do njih jer ste sami u onom prije, dakle, do prethodnih izbora već upozoravali na određene kriminalne radnje ili koje se sada interesuje još uvijek da prije i USKOK, pa nakon toga se uslijedilo pa jedno desetak optužnica protiv gospođe Marine Lovićne. Točno, ne znam ovog trena koliko će izbori koštati, ali u svakom slučaju manje od onoga što je do sada pronevjereno iz županijskog proračuna. Mi smo upozoravali i u prethodnoj kampanji, dakle, na određene koruptivne radnje, nažalost, i predali određenu dokumentaciju istražnim organima, ništa se po tom nije postupilo. Na kraju se vidjelo ipak da smo bili u pravu. S te strane, smatram, i ovo trena kažem, na pravosudnim organima je da provode i dalje određene radnje. Kao što sam rekao, mi ćemo kao tim se zalagati za svaku, protiv svake zlouporabe, protiv bilo kakvih kriminalnih radnji u županijskoj, u samoj županiji, u županijskim institucijama. S te strane, smatram da je narod tog trena dao nama povjerenje, ne bi došlo do ovih troškova izbora. Ali oni su, kao što sam rekao, puno manji nego je kroz sve ovo vrijeme otišlo iz županijskog proračuna, a pogotovo kad znamo koliko novaca iz županijskog proračuna je odlazilo na nekakve savjete ili ne znam, na nekakve ljude koji su, evo, nažalost nisu radili, a dobivali su određena primanja iz županijskog proračuna. Trebale zaustaviti odlazak mladih iz županije, gradova i sela,
koje su to mjere koje može napraviti župan? Zahvaljujem na pitanju. To je jedna od točaka našeg gospodarskog programa. Naravno da je vrlo teško ove 2,5 godine brzo promijeniti kompletnu sliku županije, ali zasigurno kroz poljoprivredu, kroz turizam možemo osigurati određena radna mjesta. I ono što je bitno, nama su na raspolaganju fondovi Europske unije i tu ćemo zasigurno znati iskoristiti i povući ta sredstva. Vidjet ćete kroz kampanju kad nam dođu i naši zastupnici kao što su Ivana Maletić, dakle ovog trena govorim, kažem najpriznatiji i najbolji stručnjak što se tiče fondova Europske unije, i gospođa nam je obećala punu potporu i pomoć oko što boljeg privlačenja tih sredstava. Vidimo tu svoju šansu, dakle, kroz mala obiteljska poljoprivredna gospodarstva, dakle, kroz sufinanciranje projekata, županija to može, županija ne može otvarati radna mjesta, ali zasigurno će otvoriti nekoliko radnih mjesta već u samom početku, upravo na pripremi projekata. Svi oni koji se bave fondovima Europske unije znaju da se dio sredstava može dobiti i za financiranje ljudi, stručnjaka za pripremu projekata.